Veliki pozdrav, idemo trošiti, idemo ulagati, idemo kupovati. Opet 100 dolara ćemo danas staviti u kriptovalute i ako vas zanima što sam kupio, što sam odabrao, koji je to novi projekt koji do sad nisam kupovao u ovoj rubrici, a kupit ću ga sada, ostanite u nastavku, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto tema, još niste, da postanete subscriber ovog kanala, pravo je vrijeme, hvala vam najljepša svima, a naravno ako ste već ovdje od prije, ako ste OG, a još nemate Twitter, e onda je vrijeme da napravite Twitter, odnosno X po najnovijem, i da zapratite kripto teme i tamo, jer i tamo lagano igramo se s tim sadržajem, tako da mislim da će biti jako zanimljivo i tamo, i naravno podsjetnik prije nego što mi izađete svi iz videa, www.kriptoteme.io, svakodnevno se trudimo, objavljamo i tamo dosta kripto vijesti, kripto novosti, razno razni sadržaj, eto tu i tamo kad vam padne na pamet, podsjetite nas i tamo malo pogledajte, prošešljajte šta se to događa u kripto svijetu. Ako imalo pratite ovaj kanal, onda znate da sam bio bolestan prošli tjedan 4-5 dana, da nije baš bila dobra situacija, i rekao sam svojim gledateljima tada da ću odraditi i da sam odradio prošli petak kupovinu, što sam kupio, pa ću vam u ovom sada videu reći što sam kupio prošli petak, i onda mi sad nastavljamo dalje sa kupovinama. Prošli tjedan je bila 44. epizoda, ovdje ću vam staviti sliku po kupovinama, čisto da vam je lakše za vas koji pratite što sam kad kupao, pa ću samo sad nabrojati, onda ću vam pokazati, onda idemo dalje. Znači, bilo je $20 ApeCoin, $20 ICP, $30 Bitcoina, $10 Cardana, $10 XLM-a i $10 Matika. Čisto samo da kažem, sve ovo radimo preko mjenjačnice Bybit. Ako nemate nalog na mjenjačnici Bybit, još uvijek je mjenjačnica u top 10 svjetskih mjenjačnica, velika svjetska mjenjačnica. Slobodno, ako želite, možete napraviti nalog. U opisu ovog videa vam stavljam link za mjenjačnicu Bybit, tako da, eto, da znate da ćete ga pronaći dolje. Idemo samo baciti oko na naše stanje, znači ukupno sa današnjih 100 dolara koje ću uložiti u kriptovalute, znači danas je epizoda 45, znači to je 4.500 dolara. Kao što vidite, kako sada brojke izgledaju nakon 4.500 dolara unutra, mi smo skoro 2.500 u plusu, odnosno 2.445 nam je plus već sada. Mene zanima kako će se ovaj portfelj ponašati kad krene, jako krene jednog dana, i kada onaj ludi FOMO, onaj ludi cirkus, sada već izgleda dobro. Cilj je bio prikazati, pokazati koliko bi vam vaša banka dala profita kad bi godinu dana svaki petak, 52 tjedna, 52 petka dokupljivali za 100 dolara kriptovalute. Evo sada nakon 4.500 dolara unutra, lijepo se to već sada popelo i već sada mogu slobodno reći da lijepo izgleda i da sam zadovoljan sa rezultatima, jer ovdje sam ipak htio lagano, kvalitetno, stabilno, bez velikih zalijetanja, donekle bez nekih velikih rizika, i mislim da je točno tako se i poklopilo ovdje. Postoji ovdje na kanalu i rubrika Zona visokog rizika. Tamo ulažem malo drugačije i tamo sam spreman sve izgubiti i tako dalje. To mogu gledati samo članovi kanala. Tako da to je jedna druga rubrika. U ovoj rubrici idemo nekim drugačijim metodama. Sada ću potrošiti 100 dolara. Opet dokupit ću tri kriptovalute koje već ovdje imam i dodat ću jednu novu u ovoj rubrici, u ovu rubriku koja još uvijek nije bila u ovoj rubrici. To će biti čak skoro 40-50% sigurno od današnjega uloga. I kao što znate, znači, pošto je moj cilj bio 52 tjedna kupovat, znači sad smo u 45. epizodi, znači ostalo nam je još jedno 7 tjedana za kupovat, pa ćemo onda vidjeti što ćemo i kako ćemo. I sad, prije nego što krenem, poziv od srca svima vama koji pratite ovaj rad, ovaj kanal, i želite mu sve najbolje, pokažite to jednim jedinim lajkom tu dolje, puno znači za algoritam, puno znači podrška ovom kanalu, YouTube-u puno znači da mi pomogne u razvoju, u ovome što radim, tako da ja vam se zahvaljujem najiskrenije od srca na tome. Projekt koji ću dodat, u biti njega ćemo dodat kasnije, idemo prvo dokupiti ova tri lagano. Kao što sam već rekao, vidi Bitcoina. Gledajte kako lijepo izgleda, međutim Bitcoin uvijek trebam ispoštovati. Neću puno, ali ću ga ispoštovati. Mislim, red je da ga se ispoštuje danas, i to ću staviti, evo, 20 dolara Bitcoin, buy. Meni je Bitcoin zlu ne trebalo da cijelo kripto tržište klekne,
ja zaboravim na to što imam, poginuo sam pošteno, a za 2-3 godine će mi Bitcoin vratiti sve. Jer Bitcoin se uvijek oporavi. To je moje osobno mišljenje. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, kao i ništa u ovoj rubrici, kao i ništa u ovom videu, kao i ništa na ovom kanalu. Kripto tržište je rizično, vi za sebe uvijek radite vaša vlastita istraživanja i sami donosite odluke. To je moje mišljenje i zato uvijek ispoštujem Bitcoin. Bitcoin je moj osigurač za neke najcrnije scenarije. Ape, idemo dalje. Ape coin. To je već malo veći rizik, ali dobro, idemo. Treba nekada i riskirati, nećemo puno. Ape coin. Stavit ćemo 15 dolara. Buy, ape, buy. Idemo dalje. Jedan projekt koji možda čak i posljednji put kupujem po ovim cijenama, to je Cardano ADA. 0,64. Pogledajte vi koje su to kupovine bile. Ja sam za Cardano govorio uvijek do 60 centi. Mislim da je sve dobar trenutak za kupovinu. Sve preko 60, radije ću tražiti neke druge projekte. Tako da, evo, Cardano je taman tu prešao 60 centi. Ali kažem, ajde, dodat ćemo ga i ovdje. Nećemo puno, ali za 15 dolara. Buy ADA, buy. Znači, riješili smo Cardano. I ostalo nam je još 50 dolara. I sada ćemo 50 dolara potrošiti na projekt koji prvi puta dodajemo ovdje. Zanima me iskreno, imate li ovaj projekt? Napišite koja su vaša očekivanja, a ako nemate, napišite mi u komentar razlog zašto ga vi nemate. Ja sam u videima za članove nekoliko puta govorio da ću ga lagano početi dodavati jer mi je interesantna priča zbog nekih ugovora, zbog nekih suradnji tamo na Bliskom istoku, zbog nekih velikih ciljeva koji sa ovim projektom mnogi imaju, a to je Sandbox. Sandbox, ja ga ovdje dodajem danas prvi puta i to će biti kupovina od 50 dolara. Znači, buy, send, buy. Znači, 45. epizoda je odrađena, ukupno sve ste vidjeli, sve znate. Evo ga, jako dobro izgleda, jako dobro izgleda. Recite mi vi, vaše mišljenje, kako vama izgleda sve ovo sad, evo da stavim ovako da bolje vidite. Šta smo to do sada sve uzeli, kako stojimo, Bitcoin je broj 1, Cardano, Phantom. Cardano i Phantom su bili takvi pogodci da je to baš top, to je ono što sam govorio. Dugo vremena ova dva da će mi lijepe profite donijeti. XLM, tek čekam da napravi prave stvari. Tu je Link, ICP, nešto malo Algoranda, ali zaista nešto malo Ethereuma, Ape, sve se više penje prema gore. Malo Polygon Matica, EGLD, XRP simbolično, Sandbox koji smo tek dodali, nešto malo HBAR i Arbitrum. Kad prođe 52 tjedna, mislim da ću se riješiti HBAR-a i Arbitruma, jer znate sami pravilo ove rubrike, nema prodaje sve dok ne prođe 52 tjedna. Kad prođu 52 tjedna, ovo nešto sitno, 30, 70 dolara, ću vjerojatno prebaciti u nešto drugo. Ovo drugo će za sad ostati ovako, onda ćemo odlučiti da li ćemo još to dokupljivati, pojačavati. Vidjet ćemo dalje šta ćemo i kako ćemo. Vas svakako pozivam, ako još niste, pogledajte intervju sa Ivanom Andrejevićem. Bilo je jedno ugodno druženje od preko sat vremena. Pogledajte još videa tu na kanalu, nemojte biti u zaostatku i naravno na Twitteru nas zapratite. Svakako, ako još nemate nalog na mjenjačnici Bybit, stavljam vam link u opisu ovog videa i mi se vidimo uskoro.